Ja ću se isto malo poslužiti jednom povijesnom pjesmom. Kukuruz se, to cijeli svijet zna, može mjeriti na mali milijun načina. I analogno, i digitalno, i letvom, i metlom, i metrom. Ali kad se mjeri ispruženim desnicom, to je prava fešta od mjerenja. Ta fešta bi trebala imati nastavak na kaznenom, a ne na prekršajnom sudu. Tako da ovo rješenje je jedan domobranski pristup. Da vuk ostane sit, a koza cijela. A za domobranske pristupe, znate mi kojima, čijim venama teče krv partizana, nikad nismo bili. Hvala.